pravilu se presude dok nisu pravomoćne ne komentiraju, ali činjenica je da imamo situaciju da je, dakle, gospodin Veljko Marić optužen za kazneno djelo na području Republike Hrvatske, da su žrtve hrvatski državljani, dakle, po nikakvoj logici nije trebao biti vođen postupak u Republici Srbiji, nego da ako postoji kazneno djelo, onda je s obzirom na hrvatske propise trebao postupak biti vođen u Republici Hrvatskoj. Dakle, to što si je Republika Srbija propisala nadležnosti za sve ostale republike, mislim da nije trebalo jednostavno prihvatiti kao takvo. Jer po svim okolnostima Veljko Marić je isključivo hrvatski državljanin. Događaj za kojega se tereti dogodio se na području Republike Hrvatske. Žrtve su također žrtva na koju je, koja se spominje i za koja mu se stavlja na teret je također hrvatski državljanin. Prema svakoj logici suđenje je trebalo biti u Republici Hrvatskoj.